iOS vještina je kolegij koji organiziraju FAIR i tvrtka Five. Na tom kolegiju studente se uči programiranju aplikacija za iOS. Iako se održava na FAIR-u, kolegij mogu upisati studenti drugih fakulteta, sve dok imaju znanja iz osnova programiranja, algoritama i objektno orijentiranog programiranja. Prije nego što sam pisao vještinu, nisam imao prethodnog iskustva sa iOS developmentom. Uvijek me zanimao iOS development, ali nikad nisam imao priliku raditi, zato što je najveća prepreka za iOS development je imati njihovo računalo i čitati taj njihov ekosustav. Five je tu ponudio svoje rješenje, dao je svim studentima, odnosno svima koji su pohađali iOS vještinu, Mac računala, tako da su mogli normalno raditi. iOS vještina sastoji se od 7 cjelina koje se predavaju u 9 predavanja i 5 programskih zadaća. Studenti programske zadaće dolaze predavati u Five, gdje ih iOS programeri u Five-u pregledavaju kroz code review proces i daju im povratnu informaciju kako su napisali te zadaće. Najkorisnija stvar na iOS vještini su mi bili usmeni reviewovi zadaća. Zato što od iskusnih developera dobivaš uvid u svoj kod. Vidiš odmah oni na prvi pogled već mogu prepoznati neke greške koje početnici rade, koje vjerojatno svi početnici rade. Dosta nekih sitnih grešaka koje ja ni ne primjećujem. Ukazali su mi na to i objasnili mi zašto su neke druge stvari bolje od onih za koje sam ja smatrao. Zadaće na iOS vještini počinju tako da je prva zadaća najlakša i idu od lakših prema težim kako se bliži kraj vještine. Što se tiče usklađivanja obaveza na iOS vještini i obaveza na faksu, nije mi to bilo problem. S obzirom da svi predmeti koji zahtijevaju programiranje su uvijek puno zabavniji od onih predmeta koji zahtijevaju čisto učenje. Zadaće na iOS vještini su bile jako zanimljive. Radili smo baš čitavu aplikaciju koja je koristila REST API, tako da je baš tipičan primjer onoga što se koristi svakodnevno. iOS vještina je od prošle godine formalna vještina na FAIR-u pod nazivom Razvoj usluga i aplikacija za operacijski sustav iOS i polaganjem te vještine studenti stječu 4 ECTS boda. Na vještini mi je bilo odlično. Ponovila sam nekakve temelje što sam i htjela. Ali uz to, kroz reviewove koji su se održavali u Five-u, sam isto tako dobila priliku ući više u detalje implementacije. Ako vas zanima razvoj mobilnih aplikacija, iskoristite ovu super priliku za naučiti razvijati iOS aplikacije. Predavanja će početi u drugom tjednu predavanja. Možete se prijaviti na linku i vidimo se.